marketu, da. Zagovec, mišljenje o PI, kriptovaluti stvoren za malog čovjeka, ali to je podcast inkubator možda nije. Ne, to je PI. Uh -huh. Jao, ili baš moramo ići u tu temu? A uh, vi sad prvo treba objasniti šta je PI. Uglavnom, to je, to je PI je aplikacija koju je stvorila neka ekipa gdje ti moraš svaka 24 sata otvoriti tu aplikaciju na mobitelu i kliknuti da bi ti se sljedećih 26 sata kao generirali ti pijevi. I oni to zovu rudarenje pija. Znači što je što ono prostituiranje reći rudarenje? Zato što zna se šta je rudarenje. Rudarenje je proces kojim se osigurava da transakcije na, nekoj blok, na nekom blokčenu su validne. To je ono što smo pričali isto na početku. Znači ti imaš na Bitcoin blokčenu određene transakcije i sad neko treba provjeriti da te transakcije su, ono, da čovjek zbilja ima kripto koji troši, da su pravilno napravljene uh, i treba ih posložiti u nekakve blokove i ono javno objaviti. To se zove rudarenje. Uh, Izvaditi mobitel i kliknuti neku tipku, zato da bi ti se nekakve brojke vrtile na ekranu, to rudarenje je malo misleading, marketički trik. Tako da, ono što sigurno mogu reći za Pi, da on sigurno vama ne omogućava rudarenje u smislu rudarenja kriptovaluta, nego da je to rudarenje nekakvo koje je, ja, marketički trik. Sad, da li će Pi zbilja u nekom trenutku izbaciti kriptovalutu koja će se onda pojaviti u toj aplikaciji i ti ćeš zbilja dobiti te, te, kriptovalute toliko koliko si naklikao po mobitelu i da li će se taj PIS zbilja onda koristiti da ti možeš platiti proizvode i da ja tebi mogu poslat neka sredstva, to sve tek treba vidjeti, to, ono, to, to ćemo vidjeti, da li će to zbilja desiti. Jel? Ali u ovom trenutku PI nije kriptovaluta, PI je marketinški projekt koji obećava da će jednog dana stvoriti kriptovalutu. Hoće li se to desiti ili neće, to ćemo vidjeti. Treba reći da PI ima vrlo snažan community i u Hrvatskoj i na svijetu i super. A ono, pričao sam s sa tim ljudima kužim, oni kuže da nemaju kriptovalutu, nego da klikaju nešto, pa možda će jednog dana imati kriptovalutu šta me košta da klikam, fajn. Ako kužiš šta radiš, jer kužiš da to nije kripto i da je to samo obećanje da ćeš jednog dana možda nešto dobiti zato što si kliko po ekranu, super, ako to kužiš, fajn, samo daj. Ali bojim se da dosta ljudi to ne razumije i da se tu, ono, da je dosta ljudi je tu zavaranu, tu neku lažnu nadu da oni u biti sad rudare na nekakav kripto. To je kao u kickboxeru kad udara ono bambusno, pa pojača mu se. Ne?